To ide ovo dobro, pa ćeš vidjeti šta nas tu čeka. Strojar je radio 2 dana na njemu i odustao, da. Ja, čak ništa se ne događa. Moramo smisliti šta je sa ovime. Moraš vrti dok ne dođe on ovdje utar. Vidim. To je to. Uspjeh! Sada je sve jasno. Dobar dan, novi posao, nova poteškoća. Ovdje je bager u najmu. Strojar je radio 2 dana na njemu i odustao. Da, pogledaj, i to se isto događa. Prvi dan smo mijenjali hidraulična crijeva. Znači, ok, to je nešto što se događa, pukne hidraulično crijevo. Zvao me je prvi dan, majstore, imamo problem. Šta, kakav problem? Puklo hidraulično crijevo. Stavili smo ovo novo, ova dva, ovo i ovo. Zove me ponovno, evo baš sada svježe, kaže da je srušio gusjenicu kada je motao, pa će sada biti dobar video kako namjestiti gusjenicu na mini bageru. Vjerojatno je tu negdje zapeo i tako dalje. I najbitnije od svega, kaže on, da povlači se, da nije ovo za njega i da li ja mogu nastaviti sa poslom. Pa može, nastavit ću ja. Iako sam počeo raditi baš jedan posao na drugoj lokaciji, tako da sam sada na 2 posla. Bager ću pregledati sada sa svih strana i onda ovdje kod gazde nastavljam sa poslom. Ovo je on počeo raditi, gazda će mi objasniti šta treba i tako dalje. Inače na 5 dana je iznajmljen bager, danas je drugi dan i odustajanje. Ok, događa se ništa, ovo za crijeva to je sasvim jasno. Trula su bila stara, original su 2006. godište, to bi se dogodilo sutra meni i tako dalje. Pa smo odmah i druga, kad smo već svašta nešto rastavili, nije mi bila kamerica pri ruci pa to nisam mogao snimati. Ali sada ćemo definitivno snimiti ovo kako namjestiti gusjenicu. Evo vidiš da je ovdje skliznila, nije strašno, bitno da je čitava, to je najbitnije. Evo, krećemo s time, vidimo se. Evo ga, bagerko radi odlično, to smo i očekivali, vidi od alata trebaš samo 2 ključa, 14 da skinemo ovaj zaštitni i 24 Gedora treba da mazalicu skinemo, tako da mast se otpusti, da se ovaj vodeći kotač može vratiti u svome cilindru, jer ovdje ti se nalazi jedan cilindar i opruga. Ta opruga ti je jako bitna stvar. Zašto? Zato ako na primjer gaziš po nekom kamenju ili po nečemu i gusjenica se napne, onda će ta opruga se zapravo prilagoditi. Da nje nema, ti bi vrlo lako odlomio gusjenicu ili tako dalje. Ok, skidamo ovaj zaštitni poklopac sa 14-icom. Odmah ću ti to pokazati. Čekaj samo tren. To ide ovo dobro, pa ćeš vidjeti šta nas tu čeka. Evo, ovo bi trebalo biti dovoljno, ipak još jako malo. Eto, ovdje ti je mala mazalica i Gedora 24 ili 22, zaboravio sam iskreno, vidjeti ćemo. Mast trebamo ispustiti da se kotač vrati, onda će gusjenica pasti dolje. I ovo je jako malo skliznilo, tako da ćemo, gazda je ovdje poslao, on će mi malo pripomoći i vrlo lako ćemo to raditi. Podići ćemo sada naravno bager u zrak. Nekad možeš sa kašikom si stisniti ovaj kotač kada otpustiš da lakše ti mast iscuri, a ja volim skakat po gusjenici. Uglavnom, to nam je sad sljedeće, da, treba nam naravno mazalica jer ćemo morati ovdje je spojiti i natiskati mast da vratimo kotač i to ne smijemo pretegnuti, pokazat ću ti kako se to isto namješta. E pa, idemo raditi, prvo ćemo podići bager u zrak i tako dalje. Vidiš šta smo do sad napravili, skinuli smo ovaj čep o kojem sam ti pričao, vidiš na njemu je mazalica, možeš i mazalicu odvrniti, ali kada radiš ove poslove pametnije ti je cijeli čep maknuti. I gledaj, dosta je sada hladno vani, jutro je oko 4-5 stupnjeva je baš vani i ta mast sad je toliko se stisnila da uopće ne izlazi. Pokušati ćemo skakat na gusjenicu da vidimo da li će mast krenuti. To čak nazad, ako ne, čak ništa se ne događa, vidiš. Ok, onda ćemo si morati pomoći tako da ovaj točak ću morati sa bagerom gurnuti unutra, jer vidiš, ništa se ne događa. To ili je zaglavio
kotač. Ne vjerujem da se to dogodilo jer sam gusjenice već podešavao. Evo, ja sad skakućem na gusjenici, ali ništa. Ok, iskoristit ćemo snagu hidraulike. Pokazat ću ti sada i korpom ćemo jednostavno privući kotač unutra. Može, rješavamo sada to. Ok, šta nam se sada dogodilo? Znači nismo uspjeli, pogledaj ovo, ništa masti nije izašlo van, a gusjenicu ovdje sam podupro kao što vidiš. Moram vidjeti sad šta se tu događa. Ništa, vidimo se malo kasnije, moramo smisliti šta je sa ovime. Promjena plana, gledaj šta sad radimo gazda i ja. Stavit ću on lagano ovdje pajser i pokušat ćemo je namjestiti odmah, fino oprezno. Premalo se ona spustila. Jako čudno, uglavnom masti ništa nije izašlo van, na opruzi radi ovaj kotač, ulazi unutra, ali nemam pojma. Vidjet ćemo sada da li ćemo je uspjeti narediti, vrlo čudno. On je trebao još znatno ući unutra, ne znam zašto ne može. Ok, pokušat ćemo ovo sada namjestiti. Idem ja u bager i ti tako lijepo oprezno. Vidjet ću ja iz bagera šta se događa. Može?
Aj dok se... Probaš onim mojim pajserom. Znaš, zato smo... to. Može ovako. Nije. Vidi. Probaj sad, da probamo sa još jednim pajserom. Vidi ovako. Ajde, dođem ja vidjeti kako se mučimo. Ali mene zanima li gužjanice što se opustilo? Ne baš. Ona. Znači ovaj zub. Vidi di dođe, on ne dođe tu. Moraš vrti dok ne dođe on ovdje utar. Vidim. Ok, ovo je inače jako lako za namjestiti, ali nama se ovaj kotač nije uvukao unutra. Ne razumijem zašto. Može, nastavljamo sad sa ovime. Vidimo se kasnije. Uspjeh! Evo, Gazda i ja smo uspjeli napraviti, gledaj kako smo malo drugačije. Malo smo je dalje savili. Ovdje je bilo preteško je za savit, pa iz daljine je išlo. Evo, sad ćeš vidjeti kako ćemo je fino namjestiti. To je to. To je to, namještenje je. I gledaj kako je sad otpustila se. Gledaj. Sada je sve jasno. Evo, možemo, vidiš koliko je sad otpuštena. I mast nam je sada izašla, evo i malo masti. Ok, sve je sada sjelo na svoje mjesto. Uglavnom, uspjeli smo. Inače, lakše ti je prvo je ovdje namjestiti na ovaj lančanik, zupčanik, ajmo reći, a onda je ovdje popravljati na kraju. Ali nama je ovdje već bilo namještena, pa je bilo suludo je rušiti da bi tamo namjestili. Uglavnom, uspjeli smo Gazda i ja. Evo, sada ćemo pokupiti malo ovu mast, vratiti čep i utiskati, gasimo stroj i utiskati novu mast. Vidimo se da ti pokažem koliko treba biti našpanovana gusjenica. Matica je na svome mjestu. Evo, Gazda će ovdje pumpati, spustit ćemo bager dolje da mu bude lakše, jer sada taj cilindar koji gura ovaj kotač mora dizati ovu gusjenicu koja je teška. I evo, samo da ti pojasnim zašto mi nismo mogli ovo napraviti, jer vidiš, gusjenica je sada u ovom unutarnjem promjeru u zupcima, ajmo reći, a malo prije je bila na ovome vanjskom promjeru. Znači, ovo je sve povećalo promjer i zato nam je gusjenica jako malo pala. Da ponovim, prvo gusjenicu ovdje namjestiš ako ti padne i onda ti je puno lakše je tamo. Ok, sad pustit ću malo bager, Gazda pumpa mast i podesit ćemo je i idemo dalje sa radom. Počinje za Sad ću probat podići da vidimo kako je. Odlično. Sad ću... moram pustiti gusjenicu. Ali jel ti ide sad malo lakši otvor? Onda diži, da. Ovako ti se gleda, znači kada gusjenica bude gore, 20 do 30 mm trebaju biti ova udaljenost od kotača. A ja ću malo je provrtiti, oprezno. Gusjenicu moraš pogledati na par mjesta, jer ti ona nije savršenog promjera i savršene dužine. Aha, nemamo više masti. Ok, mijenjamo mast i vidimo se. Ćao! Evo, približavamo se već sad nekom dobrom položaju, može još jedno par puta. Znači, gledaš odavdje 20 do 30 mm, evo, to je dosta. Napravit ćemo sad jedan krug na par mjesta. Gazda će reći kako je. Do prilike je podjednako. To je sada blizu. Aha. A zna biti malo niže, zna se spustiti. Ok, ako je ovo sredina, to je to onda. Ovo je dobar položaj, gotovi smo. S ovime smo zadovoljni. Možemo izvaditi. Evo. To je to. Vraćamo poklopac i
Gusjenica je na svome mjestu, nastavljamo dalje sa radom. Sad će mi gazda objasniti šta nas tu čeka, a onda mogu ja tebi objasniti. Ćao! Vidiš, ide nam kašika po kašika, napraviti ćemo. Nema problema za njega. Odlično je to, prva tura je stigla. Pogledaj kako izgleda naš posao. Svaka čast, sve ovo jako lijepo zamislio. Lijepo smo mu napravili. Uglavnom, to će biti sve za ovaj video. Ako ti se sviđa šta si vidio, možeš ostaviti neki komentar, možeš ostaviti naravno i onaj palac naš, to će mi pomoći u mome razvoju i hvala ti na tome. To je sve, vidimo se u novoj epizodi, doviđenja!